Dobro večer svima. Sada ćemo započeti s našom večerašnjom tribinom, te vas stoga molim za vašu pažnju. Večeras smo ovdje povodom javne tribine pod naslovom Masovne migracije i turizam u organizaciji političke stranke Mladi Generacija obnove. Moje ime je Dominik Pešut, glavni sam tajnik Generacije obnove, te ću večeras biti vaš moderator. Format tribine je uobičajen za većinu javnih tribina. Prvo ćemo poslušati naše govornike, a nakon njihovih izlaganja na red dolazi rasprava s vama, našom cijenjenom publikom. Moći ćete se javljati za riječ podizanjem ruke, te ću vas ja kao moderator prozivati i davati vam riječ. To bi bilo sve što se tiče tih formalnih uputa, a sada krećemo s našim prvim govornikom, kojega ću ukratko i predstaviti. Profesor dr. znanosti Tomislav Sunić je cijenjeni hrvatski politolog, književnik, prevoditelj i bivši diplomat. Rođen je u Zagrebu 1953. godine. Po završetku srednje škole upisuje studij francuskog i engleskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, koji završava 1977. godine. Magisterij iz političkih znanosti završava na Kalifornijskom državnom sveučilištu u Sacramentu 1985. godine, a doktorat na Kalifornijskom sveučilištu u Santa Barbari 1988. godine. Od 1988. do 1993. radio je kao profesor političkih znanosti na nizu američkih sveučilišta, nakon čega se vraća u Hrvatsku. Od 1993. do 2001. obnašao je razne diplomatske dužnosti za Vladu Republike Hrvatske u Zagrebu, Londonu, Kopenhagenu, Briselu i Alžiru. Profesor Tomislav Sunić globalno je poznat kao jedan od predstavnika političko-filozofske škole Europske nove desnice, a njegova kapitalna djela su Europska nova desnica, Korijeni ideje i mislioci, te Homo Americanus, dijete postmodernoga doba, u izvorniku pisani na engleskom jeziku, te prevedeni na nekoliko svjetskih i na hrvatski jezik. Neka od njegovih dijela moći ćete poslije same tribine pogledati i ovdje i po mogućnosti i kupiti. Danas će profesor Tomislav Sunić održati izlaganje na temu koja su 3 uzroka neeuropskih masovnih migracija u Europi. Profesore Sunić, izvolite. Hvala lijepa. Prosite, da li me čujete ako sjedim ovdje? Recite mi slobodno, ako ne, onda ću se dignuti pa ću pola sata. Čujete me, hvala lijepo. Ja mislim da mi ne treba mikrofon. Molim lijepo, dignite ruku ako me slučajno ne čujete. Molim lijepo. Ovako, prvo da se zahvalim obnovi. I, znači, generacija obnove i stvarno cijenim ovaj događaj i slične događaje i možemo reći slične konferencije, jer pretpostavljam da ipak i hrvatski narod i hrvatski građani trebaju jednu dobru dozu, da tako kažem, i učenja i upoznavanja i prosvjetiteljstva. Evo, stvarno vam čestitam, pogotovo gospodinu Franu, s kojim već dugo surađujem i nadam se da to nije jedini i zadnja tribina. Nadam se da ćemo na slične teme, na temu migracija pogotovo, imati u skoroj budućnosti još više ovakvih sastanaka i okruglih stolova. Također, da ne zaboravim, dame i gospodo, htio bih posebno pozdraviti ovdje kolegicu, gospođu Slavicu Vučko, s kojom sam neki dan bio na osnivanju grupe, odnosno institucije, kako da se bolje izrazim, inicijative. I molim vas, budite ljubazni, jako mi se dopala ta inicijativa. Ako nađete slučajno priliku, nakon završetka naših govora, nakon naše diskusije, budite ljubazni, imat ćemo vremena malo i sa gospođom razgovarati. I svima hvala što ste došli. Ovako, ja ću čisto profesorski vam sada govoriti, bez ikakvih ideoloških ili političkih naboja. Mene je logično i kao jezičara u predavanju, u izlaganju, bilo svojim studentima, bilo većoj ili široj publici, volim uvijek početi sa terminima i sa pojmovima. Ja moram točno znati kao jezičar, logično, što znači pojmovi i da li je eventualno došlo do nekih jezičnih skretanja glede tih pojmova. Konkretno uzmimo riječ migracija. Migracija se danas ustoličila na neki način riječ, ta riječ u našem službenom rječniku, u našim medijima. Evo, konačno je ovaj famozni marakeški
dokumenta, famozna Marakeška deklaracija na svojih 40-ak stranica, pa najmanje 30-40 puta ponavlja riječ migration, znači migraciju. Zašto to kažem? Jer ta riječ je dosta širokog jednog obzora i tu može nekad doći i do zabune. Jer pazite, migracija smo mi imali i prije. Masa Hrvata je migrirala ili migrantske skupine Hrvata iz Bosne i Hercegovine baš u jeku turskih ratova krajem 17. stoljeća. Znate, pri Eugena ste čuli, onda imamo masu migracija iz Alzasa, iz Lorene, isto tako iz Baden-Württemberga, dobro, sad se to zove Baden-Württemberg, iz Južne Njemačke za vrijeme Marije Terezije. Znači, migracija nije ništa nešto specijalno novo. Međutim, ono što je novo, da se mi prvi puta u našoj povijesti, u posljednjih 2000 godina, i to moram podvući, srećemo s jednim potpuno novim oblikom migracije. To nisu više europske migracije, to su neeuropske migracije. Ja ću poslije doći na temu, odnosno nastojat ću razjasniti taj termin rasa i etnička skupina, koji se danas dosta koristi kao sinonim, premda su to potpuno dva različita pojma, ali logično i vi i ja moramo biti jako pažljivi kako baratamo s tim terminima, jer danas konkretno riječ rasa više se ne rabi u Europi, u Europskoj uniji, ona je, neću reći zabranjena, ali ona je izbrisana iz dnevnog govora. Konkretno u francuskom ustavu ona je izbrisana, više se ne smije se dobro, ne pod nekom prijetnjom zatvora, ali ta riječ nije dobro došla. Tako da ću tu poslije malo još neke detalje objasniti. Zašto kažem migranti da je relativno prihvatljiv izraz? Zbog toga što je, ako se sjećate, prije 3 godine, kad je došlo do ovog prvog ogromnog vala migrantskog, konkretno kojeg je najviše Njemačka osjetila, u zadnjih 2,5 godina oko 1,5 milijuna ljudi se doselilo u Saveznu Republiku Njemačku, koja je relativno mala zemlja, 85 milijuna ljudi, ako gledate površinu, njeno nije to velika zemlja. I veoma je popularan tada bio koji termin? Nije se govorilo o migrantima, nego se govorilo o flüchtling, o izbjeglicama. Ali pazite, gledajte uvijek malo jednu propagandnu stranost toga, ako ste dobri politički psiholozi. Ja i na vas apeliram. Vi kad kažete da je neko izbjeglica, automatski to kod vas ostavlja neke sentimentalne osjećaje. Ja se sad moram sa tim ljudima identificirati, mi kakvi jesmo, moramo tim jadnim ljudima dati, moramo im malo pomoći. Znači, drugim riječima, moramo postati dobri Samaritanci prema ljudima, bez obzira odakle su oni došli. A pretežno ti ljudi znamo odakle dolaze, iz drugih kultura, iz drugih vjera, pa čak i zemalja s kojima je neka Hrvatska 400, odnosno recimo 300-400 godina vodila rat. Za vrijeme turskih osvajanja, za vrijeme muslimanskog osvajanja i tako dalje. Molim vas, dame i gospodo, ovdje da se odmah obradim. I tu ću se čak i obraditi od svojih kolega u Americi i u Francuskoj, gdje dosta često na ove teme držim predavanja, konkretno sad ću imati jedno veliko predavanje baš za nacionalno orijentirane iz francuskog govornog područja i mlade intelektualce i starije u Ženevi, baš na tu temu, će veliki skup ljudi. I ja se čak i od njih moram malo distancirati, jer mislim da tu griješi i AFD i masa mojih čak i kolega, mogu reći, koji često, da tako kažem, sotoniziraju islam, muslimane, pa konačno čak i te neeuropske migrante. Tu nije ispravno, to je ne samo opasno i pravno štetno, molim vas, nisu oni krivi za to. Moramo uvijek početi od uzroka. Ko njih dovodi ovdje i ko je njima poslao pozive da oni dođu u Njemačku ili u Švedsku ili u Englesku. Znači, prije nego što idemo sada osuđivati ili se rugati ili praviti viceve na konto tih silnih migranata koji su pretežno iz Bliskog istoka, iz Sjeverne Afrike, a iz Dalekog istoka, pogotovo iz Afganistana, Pakistana i tako dalje, a logično iz Afrike, iz podsaharske Afrike, mi se moramo pitati koji su njihovi motivi. Tu moramo biti jako, jako precizni. Znači, koristit ćemo riječ migracija. Zašto je danas to glavna tema danas? Ja znam da nama svima u podsvijesti skače i Bleiburg i Huda jama, znam konkretno i profil ljudi ovdje tu, muče nas te stvari glede ne samo Domovinskog rata koji smo svi na neki način osjetili i na svojoj koži i čak i preneseno govoreći, svi smo ga na neki način i financijski osjetili, a da ne kažem da se ne vraćam sada u, već mi je to kliše postalo, topografiju smrti 45. godine, znate što se ovdje u Zagrebu bivalo, čak ovdje u Tuškancu, koliko imaš grobova neiskopanih, da sad ne idemo o tome govoriti. I logično to nas sve na neki način muči.
Međutim, ja vam ne znam da kažem, nažalost, na radost moram vam kazati da ta tema migracije je sada osnovna tema, eksplozivna tema na svim forumima, a pogotovo na sličnim forumima kod sličnih grupacija ljudi koji su nacionalno ili identitarski orijentirani, bilo da je to u Austriji, nedavno pa stalno imaju, čuli ste za identitarce, bilo da je to u Mađarskoj, bilo da je to u Americi, da ne kažem, u Njemačkoj isto tako. A čak i na jednom političkom nivou, recimo AfD, vrlo jaka stranka u Njemačkoj, koja ima 90 zastupnika u parlamentu, njima je to glavna tema. I logično kada ja njima počnem govoriti sada ono ad hoc, ili ono iz neba u rebra, kako se kaže, lex katedra, pa to je bolji izraz, o srpsko-hrvatskim odnosima i o Srpskoj republici u Banja Luci, u Republici Srpskoj u Banja Luci, o tim našim svađama i tim našim klanjima, da tako kažem, i što smo mi sve proživjeli i neugodnosti koje smo imali sa Srbima, logično njima to nije prioritet. Znači, ja opet na vas apeliram, bez obzira koliko nas to sve peče i mene osobno, Bleiburg i Huda jama i sve to, i sve što smo to proživjeli, ali ovo je sada glavna tema, pogotovo kod naših istomišljenika i čak i akademika u cijeloj Europi i cijeloj Americi. Zašto? Molim, ja mogu neke statistike dati, molim vas, budite krajnje oprezni sa statistikama, ima krasnih statističara, ali budite uvijek oprezni, jer uvijek se morate pitati ko vam definira statistike. To je isto kao onaj APIS famozni kad se rade ankete, koliko je ljudi izišlo na glasove. Daću vam primjer. U ovom trenutku preko 50 milijuna, znači više od 10% Europljana, europskih građana, bolje rečeno, europskih građana, su neeuropskog podrijetla, računajući prvu, drugu i treću generaciju. Znači ja govorim o ljudima, o građanima Njemačke, Francuske, Belgije, Engleske, Švedske, Danske, Italije, Austrije i tako dalje, koje su se doseljavali u te zemlje u posljednjih 50-60 godina. Zašto je teško ustanoviti točan broj njih? Upravo iz razloga što je veliki broj njih već naturaliziran. Tako čak i u Francuskoj, ako pitate nekog Francuza, policajca, nekog političara da vam točno kaže koliko ima broj Alžiraca, odnosno Francuza alžirskog podrijetla, on će vam ono reći ima ih 4 milijuna, to je službeni broj. Međutim, to se odmah mora čovjek pitati da li je tu računata druga ili treća generacija. A da ne kažem upravo od toga da imate masu tih ilegalnih migranata još u Francuskoj i tako dalje, da sad ne nabrajam sva mjesta, a isto tako i Njemačku, koji nigdje nisu na ničijem spisu. Upravo je tu i jedan najveći problem, ono što sam u samom početku rekao, jer teško je točno ustanoviti broj njih. U Hrvatskoj, zašto to još nije, vrlo ću kratko, zašto to još nije kod nas tako zapaljiva tema? Gledajte, htjeli to mi ili ne, Hrvatska je, svjesni smo toga, zajedno sa ostalim europskim, istočno-europskim, postkomunističkim zemljama, i to je jedan paradoks, europskija nego zapadna Europa. Ja pretpostavljam da znate što želim kazati. Ako imate rodbinu u Gracu, u Beču ili možda u Parizu, da ne kažem u Frankfurtu i to, ona će vam reći možda privatno, onako će vam šapnuti u uho i ovaj Frana ili kako reći, ili Marice, znaš kam ti rekao, nemam više djecu, kam tam poslati u kindergarten ili tamo s pola Arapa, bi ona bi to privatno tak rekao. Ja ću to malo ovako diplomatski uobličiti. To je činjenica, to je živa činjenica. Vi danas možete u 9 sati na večer, u 11 sati na večer, možete proći kroz Zrinjevac sa ženom, malo tu karikiram, ali ne šalim se. I možete ići s kolegama i ne trebate se bojati da će vam doći neki džeparoš, da će vas pretući, čisto psihološko osjećate se relativno sigurno. Međutim, to više nije slučaj, kamoli u Francuskoj, kamoli u tim čvorištima, odnosno u centrima gdje ima puno neeuropskog stanovništva, konkretno u Marseju koji ima više od 2 milijuna stanovnika, pola stanovnika su arapskog i afričkog podrijetla. Znači, izmijenila se cijela struktura stanovništva u Marseju. A tako vam i u ostalim gradovima, ne samo u Francuskoj, nego i u Njemačkoj i sl. Znači, to želim pošto poto naglasiti, da je Hrvatska još pod navodnicima jedna bijela, odnosno još jedna europska enklava. I to možda objašnjava, već kad govorimo o turizmu, neće vam to niko reći od tih turista, čak kad idu na Zrč se goli kupati, ljevičani, što ja znam, kad idu joint pušiti i slično, poznate ljude, dobro, razumijem. Ali on podsvjesno zna da će se bolje identificirati sa ljudima iz svog plemena i da je tamo sigurniji,
da mu tamo plepeće na večer jedno zvono, da mu crkveno zvoni kod onih benediktinka dole na Cresu ili gdje već, nego hodati recimo tamo po Kanu dolje u Nici ili ići tamo u Zazornu obalu pa tamo vam škilji iz vrha jedan, neću reći Arap, ne molim se rugati, molim vas, ja sam se ogradio, nismo oni krivi, krivi je sistem koji je dole tamo, razumite. Ali molim vas, vodite o tome računa i tu ću malo biti i prost, ako mi dozvoljavate, i o tome sam konačno i pisao i bit će mi drago da s vama podijelim svoju prozu. Kada recimo čujem reći otvoreno gospođu Pusić ili gospodina čak Josipovića i cijelu tu našu novu elitu ili novu klasu, staru novu klasu možemo reći, kad govore o multikulturalizmu, o multirasijalizmu i slično, vjerujte mi, to vam ne govorim na pamet, nikad oni nisu živjeli u tim multirasnim središtima. Ja bih htio znati kako bi gospođa Pusić reagirala da uz rijeku Mirnu i tamo uz njenu vilu, da dođu tamo, da se osnuje tamo jedan kamp kao što će se sada u Petrinji napraviti i da je dođe oko 20-ak ili 30-ak, a kamoli 300-400 ljudi iz Sirije ili iz Iraka. Znate, sam ja jako skeptičan prema svim tim, ja ih zovem, Samaritancima koji pričaju o potrebi, o suživotu, to je bajna riječ na nas, diversity, na američkom to diversity, različitost i tako dalje, a u biti su i tekako podsvjesno veliki rasisti. Oni će se prvi njih odreći i prvi će tražiti policijsku zaštitu. Pa konačno budimo otvoreni, bilo da je to Macron u Francuskoj, bilo da je to gospođa Merkel, budite uvjereni da ona ne živi u Kreuzbergu, gospođa Merkel, niti živi Macron u 12. arondismanu, nego živi možda na sjeveru u nekom boljem, u jednoj krasnoj vili, ima lijepo osiguranje. I to me smeta osobito kod tih takozvanih čovjekoljubaca, to ću ja dati svoj prvi, kako se to kaže, vrijednosni sud. S jedne strane zaklinju se u tu različitost, odnosno nema više nacija, nema više država, nema više ni vjera, svi smo mi isti, međutim i tekako oni žive u svojim, što kažu Amerikanci, golden ghettos, zlatni getovi. Oni su izolirani sa svojim kamerama i tako dalje, a nama tu daju prodike, bilo da je tu u Petrinji ili tamo gdje se Matoš rodi u Tovarniku, kako trebamo mi uzeti te silne migrante, a logično koga to najviše pogađa običan puk. To sam rekao treću stvar prije nego što dođem na ta 3 faktora, da me ne pobjegne vrijeme. Ovo je doslovce jedan povijesni presedan, dame i gospodo, to moram reći. Zašto sam ja vrlo tu osjetljiv i moramo jako paziti kad koristimo riječ rasa? Malo prije sam rekao, svi mi imamo ili talijanske krvi, ili slovačke krvi, ili možda češke, ili, kako smo nekad rekli, penske krvi. Svi smo mi, moja, možda šta da punica, moja matera je inače Talijanka, Milaca se zove, i čisto, ali čujte, ono su nama svima, čak i purgeri pola imamo možda njemačke krvi. Međutim, ono sve što je nas zajedno, ipak nas vuče i što nas zajedno čini, nije samo zajednička kultura i civilizacija, nego upravo to, i tu moram paziti kako ću se izraziti, mi imamo manje više sličan genotip, razumijete. Odnosno nekada, i tu moram svakako naglasiti, pripadamo tom jednom, pod navodnike molim, pazit ću, jednom tom istom rasnom genetskom fondu, da tako kažem. Ja tu moram biti strašno oprezan. Zašto? Upravo iz razloga što se danas rasa više nigdje u akademijama ne spominje, čak je i zabranjena ta riječ. I možete imati neugodnosti u Njemačkoj, ako čak jedan najobičniji vic napravite na konto Turka jednog ili jednog Afganistanca, ako mu kažete fremdrasih ili znači druge rase, možete da je tog izraza ne samo dobiti novčanu kaznu ako vas neko ocinkari kod policije, nego možete završiti u zatvoru. Toga molim vas budite svjesni. Međutim, htio bi ipak za vas, pogotovo studente koji studirate sociologiju ili filozofiju, književnost, a pogotovo antropologiju, nemojte zaboraviti da ta riječ rasa se najnormalnije koristila na univerzitetima sve tamo do 50. i 60. godina prošloga stoljeća. A da ne kažem, prije Drugog svjetskog rata ona je bila u uporabi svugdje u društvenim znanostima, u antropologiji, sociologiji i filozofiji. Međutim, iz razloga koji su vama poznati, i ta riječ je danas nestala, odnosno ne smije se više uporabljivati, osim, logično, vidite paradoksi jezični, molim vas, obratite pozornost, kada je riječ o kome? O bijelim rasistima. Onda, zamislite, rasa nema, to je socijalna konstrukcija, međutim, kad se treba, bilo da je to Sunić ili Sveti Petar ili ko već, kada daje neke ovako kontroverzne izjave, a onda će kazati, oj Suniću, ti si rasist, a rasa nema. Znači, ako rasa nema, onda kako mogu postati rasist?
Dakle, ako vas bilo ko pita od vaših kolega, možda su i opravdani neka pitanja, joj ti si rasist, ti ste fašisti, vi ste nacist, to su danas već otrcane teze, ja neću te riječi ni ponavljati, samo mu to kažete kako mene možeš prozivati rasista sam, a nema rasa. I upravo tu je jedan detalj koji bih htio samo razjasniti. Umjesto toga se koristi izraz etnička skupina, ethnic group ili etničke grupe ili kako se to već kažu, na njemačkom i francuskom, jer ta riječ je puno mekša. Međutim, problem je s njom što je ona jako razvodnjena. Recimo, razlike između Srba i Hrvata su etničke. To podrazumijeva da postoje kulturne razlike i sve, ali mi ne možemo o nekim bitnim razlikama rasnim govoriti između Srba i Hrvata i Bosanaca i Hrvata. Jer me razumijete što želim kazati. Znači, tu se može normalno koristiti riječ etničke razlike između Srba i Hrvata. Međutim, i ne treba čovjek biti dalekovid ili kratkovid, ali činjenica da svako od nas može na cesti prepoznati i jednog Afrikanca ili jednog sjeverna Afrikanca i tako dalje. Znači, ja bih vas opet apeliram na vas, budite jako oprezni, ja isto koristim etnička skupina iz jednostavnog razloga, jer ako na nekom javnom mjestu, ako je recimo politički korektna skupina ljudi, onda neću koristiti riječ rasne razlike, nego ću koristiti razlike etničke razlike. Međutim, bilo kako bilo, mi smo danas suočeni, cijela Europa, bez obzira je li riječ o Mađarskoj i o Hrvatskoj, koje su na neki način još te bijele enklave, cijela Europa je suočena sa tim masovnim migracijama iz neeuropskih zemalja. Kako će se ti ljudi asimilirati, kako će se one utopiti, kako će njih autohtono stanovništvo apsorbirati, to ću sada nastaviti odgovoriti, da li imam još 15 minuta. Znači, dame i gospodo, ovo je bio jedan uvod. Molim vas samo za taj uvod, vjerujte bi trebala mi cijeli jedan semestar i bit će mi drago da možda jedno češće ovako predavanja održim na temu i rasa i etnička skupina. Kod Amerikanaca, kod mojih kolega, ta se jedna rasna razlika puno više osjeća, tamo postoji jedna vrsta samosegregacije o kojoj nikad ne čujete u Europi, ali to se zna vrlo dobro, u koji restoran zalazi bijelac, u koji crnac. Čak ako gledate recimo Pariz, usporedite ga recimo sa Baltimorom ili to, vrlo malo ima tih, relativno malo ima miješanih brakova crnaca i bijelkinja, odnosno bijelaca i crnkinja u Americi, za razliku od jedne Francuske ili možda čak i Njemačke. Tamo Amerikanci, jer američka jedna geneza, etnogeneza je sasma drugačijeg oblika, vrlo jedna teška stvar koja bi trebalo puno vremena da vam to objašnjava. Tako da vodite u tome računa i ponovno bi bilo drago da dam u sklopu ove knjige Homo Americanus da baš govorimo o tim rasnim problemima u Americi koji su danas izuzetno izraženi, o kojima se puno ne govori. Evo, prekjučer su Trumpa optužili da je rasista, čak je Bernie Sanders, drugi kandidat, da je rasista, te riječi pljušte sa svih strana. Činjenica je, samo jedna mala digresija, da je Amerika danas jako racijalizirana, to je nova riječ, jako je balkanizirana i molim, neću sad tu neke prognoze izvoditi, ali ja si ne pravim neke velike iluzije. Može tamo biti i kadnih scenarija. A sad se vi zamislite kakvi scenariji. Jer tamo se točno zna gdje ste košte, čak i u policiji, čak i u federalnoj vlasti, to se zna. Postoji neka vrsta samocenzure, jednog samonegiranja, jer ljudi se ne žele zamjeriti svojim kolegama. Ja vam mogu reći, kad sam bio profesor u Americi, još onda bilo ko Bog, Južna Kalifornija, koliko je onda više od polovice stanovništva bilo hispanskog, odnosno meksičkog podrijetla, i mi smo imali početkom 1991. godine imali smo, što se kaže, ethnic sensitivity training, znači treniranje za etničku senzitivnost. I onda smo se skupili, svi bilo oko 25% profesora koji su bili ne-europskog podrijetla, onda smo se svi ono što bi mi rekli folirali, tako smo se svi jako dobri, ovo ono, a doma logično znate što smo radili. Isto kao prije rata ovdje na Balkanu, odnosno u Hrvatskoj, svaki pričao vicer i to tek privatno čovjek, ne službeno. Znači, koja su tri uzroka koje bi ja kratko htio navesti ovdje i molim vas, dame i gospodo, ako prebrzo govorim, recite mi pa ću malo usporiti jer imam toliko toga za reći, ali nastojat ću nekako to napraviti jedan sinopsis. Rekao sam kao jezičar u početku, moramo napraviti točne definicije pojmova. Moramo znati koje riječi koristimo. Naime, uzroci nisu isto kao i povodi, a logično o posljedicama je najlakše govoriti. O posljedicama migracijama kolege će nešto reći, kakav će nam biti turizam i kako bi mogao biti i kako bi katastrofalno sve moglo završiti
dovoljno da jedna petarda eksplodira kod crkve Svetog Vlaha tamo na Stradunu dolje, pa da to preplaši da otiđe cijela sezona. Pazite, nemojte to, ja mislim da je to ovaj gospodin Božinović, koji se jedno zove upoznao u diplomaciji, da je toga svjestan. Sad malo razmislite o tome. Koji su uzroci? Ja ću navesti samo 3 vrlo kratko. Ideologija multikulturalizma. Tu je glavni problem. Nije problem ni u islamu, niti u Arapima, niti Afrikancima. Problem je u ideologiji multikulturalizma koja se osobito nakon Drugog svjetskog rata raširila kao neka vrsta erzac ideologije. Komunizam je propao nakon hladnog rata i sad je taj multikulturalizam postao na neki način jedna dogma koju jednostavno mi svi moramo prihvatiti. Nemojte se dati zavarati od riječi multikulturalizam. Ona govori da lijepo zvuči riječ, ali gledajte etimologiju riječi, više kulturalnost. Međutim, ta riječ više kulturalnost ne podrazumijeva samo učenje stranih kultura. Ona doslovce na jedan elegantan, pomalo čak i perfidan način uklapa u svoj pojam i više rasa, više seksa, odnosno ne više seksa, više ovih rodova i tako dalje. Jedan vrlo apstraktan termin, ja ću čak reći jedan totalitarni termin, jer on znači sve i ništa. Jer u ime multikulturalizma jedna gospođa, jedna lezbijka, bilo koja, ili jedan pederast iz Zagreba, ili jedan straight, kako se kaže, on se isto može pozvati, ja imam pravo na to. Znači, taj je jedan vrlo široki pojam multikulturalizam, međutim, vidjeli smo koje su rezultati. Ja vjerujem da tu ne treba vama neke statistike davati. Sama Merkelica je rekla prije 5 godina, 4 godine, premda je sama sebi skače u usta, da multikulturalizam ne funkcionira. I to će vam svaki pametni političar reći, a da ne kažem privatno će vam još neke stvari reći. Znači, tu je taj problem sa tim multikulturalizmom koji se danas pogotovo osjeća u Europi. Zašto? Grižnja savjest. Počnite od toga. Grižnja savjest, mi patimo i dalje od stigme, a to su fašizam, komunizam, kolonijalizam i tako dalje. Bilo da je to Francuz, bilo da je to Njemac, da ne kažem Njemci, oni su najgore prošli, bilo da smo to mi, stalno nas se šopa sa tom stigmom, stalno nas se sotonizira, vi ste bili ti gadni bijelci, vi ste fašisti, vi ste monstrumi, jer te riječi danas nemaju svoje originalno značenje. One su danas toliko istrivializirane, odnosno značajkom, otkucajte sanctuary cities, to imate San Francisco, imate par tih gradova koji su potpuno u jednom bezvlašću, ne slušaju federalnu vladu. San Francisco je proglasio od svog gradonačelnika, ne znam ime, i to je postao sanctuary city, znači grad za prihvaćanje izbjeglica. Znači, to je potpuno protupravno što oni rade i tu ne može Trump ništa napraviti. A ko je pokretač tih sanctuary cities? Katolički kler. I nadbiskupija u San Francisco, odnosno katoličke nadbiskupije širom Amerike, su najveći zagovornici neeuropskih, čak i muslimanskih silnih migracija. Evo možete, ako imate kolege u Njemačkoj, pričajte se kardinal Marx, nije Karl Marx, prvo mu je, sad ću se sjetiti. Raimond, hvala lijepa. Raimond Marx, pogledajte kakve on izjave davao prije 2 godine i sad dan danas u svojim homilijama, u svojim poslanicima njemačkim građanima. Morate, da vas sad ne citiram na njemačkom, da se ne pravim važan, vi morate prihvatiti izbjeglice iz arapskog muslimanskog svijeta. Oprostite. Oprostite, sad samo da završim posvećenu diskusiju. Znači, molim vas, mi smo ovdje došli vrijeđati crkvu, ali to je sveopći fenomen diljem katolicizma, katoličkog klera, u Americi prvenstveno, da sad de Blasio, kako se zove kardinal, sjeću se, oni su Čupić je da i oni posebna priča za sebe, ali oni imaju službenu politiku, čak izričito kažu da mi muslimane moraju prihvaćati. Amerika ih nema puno, ima ih oko 7-8 milijuna, ima ih praktički cijeli Balkan ima oko 10-12 milijuna muslimana. I gledajte, znači tu moramo, ako već idemo udarati po 2 ta faktora, rekao sam komunizam, kapitalizam, odnosno multikulturalizam, moramo i kritički spomenuti crkvu. Idem dalje, oprostite, još mi molim vas dajte 2 minute. Koji su povodi direktni tih silnih migracija? A čujte, imamo te geopolitičke detalje, s tim ću i završiti, nemamo sad vremena ići u te detalje, ali morate uvijek razlikovati iz povoda. Geopolitički detalji su konačno invazija Amerike i Francuske u želji za takozvanim
demokratizacijom Bliskog istoka, koji vidite sami kako je završilo. Počelo je 2002. i 2003. s invazijom na Irak, onda je počelo sa Sarkozijem u Francuskoj sa famoznim sloganom idemo sada demokratizirati Libiju. I sve su to bili bajni, krasne riječi, znate i sami kako se puno o tome govorilo. Maknuli su Sadama Huseina, koji je, pustimo, nije naš prijatelj, ali to je imao sekularnu vlast. Maknuli su sada i htjeli su maknuti Asada i sekularnu vlast, jer su kršćani isto zastupljeni, bolje nego u bilo koje muslimanskoj zemlji, htjeli su ga maknuti. Vidite što su napravili, znamo da je bio Gaddafi, ali on je ipak ima jednu barijeru prema tim Afrikancima koji dolaze iz Afrike, iz subsaharske Afrike, njega su maknuli i napravili su jednu kaotičnu situaciju. Koji su motivi toga bili, u to bi mogli malo ići dalje, ali ja se neću usuditi što na glas o tome govorim. Činjenica, pitajte se uvijek cui bono, kome je to najviše koristilo. A reći vam ovako indirektno, najviše je koristilo državi u kojoj se danas konkretno ljudi najviše useljavaju, a to je Izrael. Izrael vam je točno jedna enklava koja ima u moru to kaosa i vjerskog i toga svaki dan slušamo, ali oni su jedna sigurna zemlja. Zašto? To je jedan veliki drugi par rukava, tu moramo ići u razne lobije u Americi i neokonzervativci i kakva je njihova uloga u vanjskoj politici, s tim ću i završiti. Američka vanjska politika, bez obzira što nije mislilo o Hrvatskoj, bilo bez obzira ko je na vlasti, lijevi, desni, ekstremni desni, ima glavno pravilo. Israel first, na prvo mjesto Izrael. Znači, obrana Izraela, njegovog suvereniteta, pod bilo koju cijenu. Čak od to košta i 300 milijardi dolara godišnje. Toliko su oni su par stotina milijardi dolara potrošili i na Afganistane te silne i sad je Trump nešto pokušavao napraviti, ali nažalost ne može ni on puno napraviti. Ja ne bi dalje išao, ja se ispričavam ako sam prešao 35 minuta. Hvala vam lijepa, poslije možete postaviti pitanja. Još jedanput vam kažem, trebalo bi me, malo sam ja u žurbi bio, toliko tih ima detalja, trebalo bi ipak malo više vremena da ide detalj po detalj. Konkretno možda vas najviše zanima taj geopolitički konstelacija, su sada malo neke stvari izmijenile, ali ne bi sad išao u to. Kakva je uloga Turske, koja je nekad imala dobre odnose sa Izraelom, sad su se jako ohladili. Rusija je sad tamo, međutim činjenica, Izrael jedini nije doživio tu masovnu invaziju migranata, oni imaju doduše nešto s Afrikancima, nešto problema, kao što su to Sirija koja je rasulu, Irak, i logično tim ljudima je to onda povod da ovdje se skrasi u Europi. Hvala lijepa na vašoj pozornosti, ja se ispričavam, možemo da